Prijedlogom Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine o transformaciji javnog RTV sustava omogućava se uspostava servisa koji bi uistinu bio ustrojen prema suvremenim načelima razvoja medijskih sustava u višenacionalnim državama. Čelnici Glavnog vijeća HNS-a istaknuli su kako nitko nije zadovoljan postojećim sustavom, a navedena su i 4 osnovna razloga zašto bi se trebao mijenjati. Prvo, on je nepravedan jer je donesen institucionalni i politički, pa čak i fizičkim nasiljem. Kad kažem fizički, onda mislim dakle, na okupaciju odašiljača Erotela od strane Sfora koji su dodijeljeni federalnoj televiziji. S druge strane, ovaj sustav je zapravo i neprovediv. Pokazalo se da do danas nije još uvijek zaživio u praksi jer nije svojoj cjelini implementiran. S treće strane, ovaj sustav je i neustavan jer ne zadovoljava ono osnovno nadkrovljujuće načelo Ustava, načelo konstitutivnosti naroda, jednakopravnosti na čitavoj teritoriji Bosne i Hercegovine. I na kraju sustav je, kao što nažalost smo svjedoci, politički usmjeravan. Dakle, u svim svojim segmentima, posebice u svojim entitetskim segmentima. Ovaj koncept, ovaj model koji je izradio Glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora, odnosno Odjel za kulturu, sport i medije, je integrirajući model u Bosni i Hercegovini koji treba zadovoljiti zajedničke vrijednosti koje povezuju sve narode i sve građane Bosne i Hercegovine, ali isto tako afirmirati i konotirati posebnosti svakog od 3 konstitutivna naroda. U integrirajućem modelu ustroja javnog RTV sustava posebnosti segmenata se uvažavaju, ali se ističu i integracijske vrijednosti zajedničkog društva. Segmenti, u ovom slučaju konstitutivni narodi, u ovom modelu ne vide gotovo nikakvu opasnost od pokušaja asimilacije, niti od stvaranja zajedničkih vrijednosti na razini pluralnog društva i složene višenacionalne države, te svjesno i svojevoljno pristaju njegovati i dijeliti te vrijednosti. S obzirom na predloženi model transformacije RTV sustava BiH, uvjeren sam da će on naići na pozitivne odjeke i u bošnjačkoj i u srpskoj javnosti, a smatram da će i zaposlenici trenutnih sastanaca RTV sustava prihvatiti jedan od ovih modela. Naime, ovakvim modelom uređenja, kroz programsko vijeće, upravno vijeće, ali i ravnateljstvo RTV sustava i servisa, omogućuje se i urednička neovisnost, politička nepristranost, ali i mogućnost javnosti da nadziru sadržaje koji ti RTV servisi emitiraju. S obzirom na sve navedeno, smatram da ovaj integrirajući model švicarski može se primijeniti u Bosni i Hercegovini i da sve javnosti, prije svega konstitutivni narodi, ali i ostali građani Bosne i Hercegovine, mogu biti zadovoljni predstavljeni prijedlozima. Na današnju su raspravu pozvani i svi dužnosnici, odbori i povjerenstva parlamenta BiH iz redova drugih naroda, no nitko od pozvanih, opravdano ili bez objašnjenja, pozivu se nije odazvao. Žao mi je što svi pozvani na ovu javnu raspravu nisu došli, jer bi sigurno bilo zanimljivo čuti i mišljenje nekih koji su i do sada javno osporavali pravo i mogućnost da se napravi javni RTV servis na hrvatskom jeziku, ali usprkos tome ja sam jako zadovoljan ovom javnom raspravom, jer mislim da smo imali kvalitetnu prezentaciju prijedloga i modela koji smo unutar tih prijedloga iznijeli. Isto tako vrlo kvalitetne i zanimljive komentare koji će sigurno biti razmotreni, a dio onoga što smo u tim komentarima i sugestijama čuli i ugrađeno u konačni prijedlog kada do njega dođe. A ono što bih htio posebno naglasiti je činjenica da je ovo tek početak javne rasprave o našem prijedlogu, odnosno o modelima koje smo naveli unutar tog prijedloga, da se ona nastavlja, da je 21 dan od danas otvorena mogućnost da svi zainteresirani pojedinci i sve zainteresirane javnosti putem e-mail adrese RTV sustav @hnsbih.com pošalju zapravo svoje prijedloge, sugestije, komentare. Prijedlog Hrvatskog narodnog sabora podrazumijeva 4 javna RTV servisa, jedan krovni, odnosno državni, i 3 na jezicima konstitutivnih naroda, a sjedišta bi im bila u Sarajevu, Mostaru i Banja Luci.
Po tko zna koji put je ponovljeno kako Hrvati kao jedan od konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini imaju ustavno pravo na svoj javni RTV servis, koji treba biti u sklopu javnog RTV sustava BiH i financiran iz javnih sredstava. Očekivanja glavnog vijeća su da se svi segmenti javnosti, bila ona politička, profesionalna ili opća, u dolazećem razdoblju svojim prijedlozima uključe u ovu javnu raspravu kako bi se došlo do koncepta koji bi s vremenom postao zakon o javnom RTV sustavu primjerenom državi poput Bosne i Hercegovine. Inače, raspravi su nazočili brojni dužnosnici hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini sa svih razina vlasti. A skup su na početku pozdravili Dragan Čović, predsjednik Hrvatskog narodnog sabora BiH i hrvatski član predsjedništva BiH, te Borjana Krišto, zamjenica predsjedatelja zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine.